i govorit ću više o ovom drugom, o unutarnjem političkom aspektu, jer je to nešto što se daleko više reflektira na svakodnevni život naših građana. SDP je još od siječnja počeo vrlo aktivno, konkretno i konstruktivno govoriti o mjerama koje država treba poduzeti kako bi se inflatorni udar na građane smanjio, kako bi se on ublažio i kako bi našim ljudima pomogli. Jer inflacija pogađa sve, ali ne pogađa sve na jednak način. Inflacija najviše pogađa one koji imaju najmanje. I zato su gotovo svi odgovori na inflaciju koje smo nudili bili usmjereni ka tome da onima koji u našem društvu imaju najmanje sredstava, prema onima koji su najsiromašniji, da prema njima se ostvari najveći učinak ovih mjera. I vlada je velik dio mjera koje SDP predlagao prepisala. Prije 3,5 tjedna je najavila, ovaj tjedan je u saborsku proceduru uputila neke od zakona, mi ćemo o njima raspravljati, ono što je dobro ćemo podržati, ono gdje treba dopuniti predložit ćemo da se dopuni. Međutim, u tih 3,5 tjedana od kad je vlada izašla sa svojim programom borbe protiv inflacije, nešto se dogodilo. A to što se dogodilo je rat. I taj rat je imao ogroman, ogroman utjecaj na inflaciju. Ovog tjedna svjedočili smo porastu cijena goriva za gotovo kunu, kunu i po u prosjeku. Sljedeći tjedan najavljuje se novi porast cijena goriva. Neka predviđanja idu i do toga da će porast biti u razini od 10%. I zato moramo promptno reagirati. Profesor Tica je objasnio. Bez obzira na cijenu goriva, ljudi se voziti moraju. Ljudi moraju doći na posao, ljudi moraju ići doktoru, ljudi u svojim vozilima, nažalost, moraju biti. Jer u mnogim sredinama u Hrvatskoj nemaju niti alternative za odlazak na posao, primjerice javnim prijevozom. Ne žive svi u centru Zagreba, ne žive svi u velikim gradovima koji imaju osiguran javni prijevoz. I mi moramo razmišljati o tome kako da građanima pod hitno osiguramo da taj cjenovni udar bude što je manje moguće. Već u 10. mjesecu smo zazivali plivajuće trošarine. Nešto slično tome je vlada napravila ovaj tjedan. Međutim, to nije dovoljno. Nas čeka novi udar i mi na taj udar moramo reagirati. Upravo zato predlažemo da se promijeni obračun PDV-a na trošarine na gorivo kako bi se barem ublažilo, ako ne i zaustavio, porast koji nas čeka u utorak. Međutim, to je kratkoročna mjera. Nama trebaju mjere koje će izaći iz okvira kratkoročnih. Već 2,5 mjeseca objašnjavamo zašto se zalažemo za promjenu modela usklađivanja mirovina. Na način da se mirovine usklađuju ili prema porastu plaće, ili prema porastu inflacije, s obzirom na to koji je od ta dva pondera veći. Zašto? Zato što u vrijeme inflacije, ako stopa usklađivanja je ispod stope inflacije, to znači da će ljudi na kraju godine možda nominalno imati više nego na početku, ali će taj novac koji dobijaju vrijediti manje. A mi to naprosto ne smijemo dopustiti. I zato prijedlog usklađenja mirovina kojeg nudi SDP jamči da će se u vrijeme inflatorne krize i udara zadržati vrijednost mirovine koju građani primaju, a u vrijeme kada nam je dobro, kada stvari idu naprijed, kada rastemo, kada se razvijamo, to će biti godine u kojima će onda i mirovine rasti. I tada ćemo osigurati da mirovine u Hrvatskoj rastu najmanje onoliko koliko rastu i plaće. Na taj način ćemo osigurati da se standard umirovljenika zadržava, a u dobrim godinama i da raste. To su stvari koje moramo napraviti sada, ali treba nam još jedna stvar. Treba nam ozbiljna rasprava o modelu gospodarske politike Republike Hrvatske. Jer ja kada slušam naše ministre, naše članove vlade, jedino o čemu govore i na čemu temelje očuvanje ekonomske stabilnosti u Hrvatskoj i u ovoj 2022. godini je zazivanje dobre turističke sezone. A ako ste slušali izvješća iz Berlina, Pariza i drugih gradova, i tamo rastu cijene goriva. I što su ljudi rekli, što je jedan Parižanin, što je jedan Berlinac rekao kada su ga pitali čega će se odreći kada će morati za gorivo platiti više. Rekli su ljetovanja. I zato je vrijeme, iako je to već davno, davno prošlo, ali sada je krajnje vrijeme da krenemo govoriti o novom ekonomskom modelu Republike Hrvatske koji neće počivati jedino isključivo na turizmu, na suncu i na lijepom vremenu. Jer ako počivamo na tome,
Onda ćemo opet, kao što je 2020. bio ogroman pad, gotovo najveći u Europi, to doživjeti 22. ne daj Bože 22. ili neke 27. 28. kada se suočimo sa nekom novom krizom, koji se očito, kako je još Ivo Andrić u Nadrini Čuprija pisao, ponavljaju ciklički. I to je realnost. Realnost koju znamo, a gdje se pravimo da se ne događa i ništa ne poduzimamo.